Poštovani gledatelji, dobra večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Zašto se dio SDP-ovih zastupnika pobunio protiv odluke Peđe Grbina o smjenama na čelu saborskih odbora? Je li riječ o legitimnoj odluci novoizabranog predsjednika ili pak revanšizmu prema gubitničkoj struji? Zašto se nakon mjeseci šutnje aktivirao bivši šef stranke Davor Bernardić? Kakva je unutar stranačka demokracija na hrvatskoj političkoj sceni? To analiziramo večeras u emisiji u kojoj gostuju Renata Sabljar-Dračevac. Dobro večer. Petra Maretić-Žonja. Dobro večer. Aleksandra Kolarić. Dobro večer. Ivanka Toma. Dobro večer. I Mirela Holi. Dobro večer. Uvodni prilog pripremila je Jelena Šarić. Nema mira u SDP-u. Samo tri dana nakon što su završili unutarstranački izbori, pobuna unutar stranke. Upućujem ispriku prije svega svim članicama i članovima SDP-a što ovo moraju trpiti i dalje, a onda i svim građankama i građanima što su neki odlučili od ove stranke raditi show. To nećemo dopustiti. Grbin je sinoć na sjednici kluba zastupnika predložio paket kadrovskih promjena. Osim što bi preuzeo predsjedničku poziciju u saborskom klubu zastupnika, na potpredsjedničko mjesto u Saboru umjesto Rajka Ostojića, koji je zamrznuo mandat u parlamentu, predložio je Sabinu Glasovac. S čelnog mjesta Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost dosadašnjeg glavnog tajnika stranke, Nikšu Vukasa, zamijenio bi Siniša Hajdaš-Dončić. Na mjesto predsjednika Odbora za međunarodnu parlamentarnu suradnju došao bi Arsen Bauk, dok bi na čelo Odbora za zdravstvo i socijalnu politiku zasjela Mirela Ahmetović. Većina zastupnika kluba koje je na listu stavio Davor Bernardić rekli su ne. Novi čelnik SDP-a optužuje svojeg prethodnika da osporava odluke članstva i predsjedništva. Smatram izuzetno nekorektnim od pojedinih kolega, konkretno od kolege Davora Bernardića, koji nakon što dva mjeseca nije radio ama baš ništa u Hrvatskom saboru, a istovremeno je primao plaću, da danas dođe na ovu sjednicu i ospori odluku koju je donijelo članstvo. No to je njegovo pravo. Da će sa saborskim zastupnicima koje on birao biti oporba svojem nasljedniku, kao što su zastupnici koje je izabrao Milanović bili njemu, najavio je dvosmislenom čestitkom Grbinu nakon pobjede u subotu. Želim im puno uspjeha i sreće i da imaju najmanje onoliko podrške koliko sam ja imao u svojem radu u zadnje 4 godine. Sretno! Neslužbeno Bernardićevoj struji sve su Grbinove rošade bile prihvatljive osim jedne. Smjene Nikše Vukasa s čelnog mjesta u Odboru za nacionalnu sigurnost. Prvi put nakon prisege, Bernardić se jutros pojavio i na sjednici Sabora, i to samo na nekoliko minuta. Novo stare probleme stranke nije komentirao, zato je odredio splitskog SDP-ovca koji je sinoć zakasnio na sjednicu kluba. Predsjednik stranke ima puni legitimitet da predlaže određene izmjene i promjene i ja ga osobno u tome podržavam, ali ne na način opet da se to radi preko koljena ili da se to radi na jedan krajnje neprimjeren način. Arsen Bauk danas je obavijestio tajništvo Sabora o promjenama u klubu zastupnika SDP-a. Da je predsjedništvo SDP-a donijelo odluku da Peđa Grbin bude predsjednik kluba zastupnika, a da kolegica Mirela Ahmetović, Siniša Hajdaš-Dončić, Sabina Glasovac i ja budemo potpredsjednici kluba zastupnika, tako da sam u jednom i u drugom svojstvu ovlašten govoriti i obavještavati tajništvo Sabora u ime kluba zastupnika. I očekujemo da to oni provedu. Druga imenovanja za saborske odbore uputit će klub zastupnika u skladu s poslovnikom, čim tajništvo Sabora provede promjene, obrazložio je Bauk. Tezu o raskolu na dva SDP-a ocijenio je vrlo opasnom, dodajući kako su imali primjer toga u prošlom sazivu Sabora, kada su počeli s jednim brojem zastupnika, a završili s drugim. Stranka ne može imati dva predsjedništva i dva glavna odbora, jednog na Markovom, a drugu na Iblerovom trgu. Prema tome, vodstvo stranke mora biti jedno i to je to. S obzirom na to da Peđa Grbin nema potporu kluba za svoje kadrovske promjene, praktički bi o tome mogla odlučivati parlamentarna većina, među kojom i HDZ. To se nikada nije dogodilo i mislim da se to nikada u SDP-u ni neće dogoditi. To bi bila sramota. Naime, ako zahtjev za imenovanje Saboru uputi stranka, a ne klub, potrebno je 40 glasova zastupnika za dužnost potpredsjednika Sabora i 15 za predsjednika odbora. Vladajuća većina ne bi htjela arbitrirati unutar stranačke odnose u SDP-u i nek se uzmu stan kod 10 dana, nek se lijepo sastanu, dogovore i provedu raspravu koja će onda rezultirati sa njihovim zajedničkim stavom.
Unutar stranačke odnose najveće oporbene stranke komentirao je i predsjednik Vlade i HDZ-a. To je sad već kontinuitet. Prije 4 godine, kad je gospodin prethodni predsjednik davao ostavku, imali su isti scenarij. Sad je ovaj promijenjen pa ima opet isti scenarij. Ništa, ja im želim sve dobro. Peđa Grbin, doznajemo, do glavnog odbora u subotu neće ništa poduzimati, ani govoriti. Ali na opasku premijera je odgovorio. Mi imamo problema, ali svoje probleme rješavamo, a ne trpamo ih po tepih. Bolje je kontinuitet problema koji se rješavaju, nego kontinuitet nerješavanja korupcije. A razinu nesnošljivosti u SDP-u pokazuje i ova bizarna informacija. Vodstvo u odlasku prekjučer je raskinulo ugovore o leasingu limuzina koje su bile na raspolaganju dosadašnjem predsjedniku, a novom su za obavljanje stranačkih dužnosti po Zagrebu ostavili samo ovaj kombi. Pa Peđa Grbin, novi predsjednik SDP-a, sad koristi osobni automobil i službenog vozača SDP-a. Hoće li se SDP napokon dogovoriti, saznaćemo već u subotu. Ako Peđa Grbin za svoja kadrovska rješenja ne dobije potvrdu najvišeg SDP-ovog tijela, navodno nije isključena ni ostavka. I to samo 7 dana nakon izbora. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje kakva je unutar stranačka demokracija na hrvatskoj političkoj sceni. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Gospođo Sabljar-Dračevac, ja sam u ovoj studiju zvao 10 vaših kolega, mahom saborskih zastupnika, nisu se htjeli odazvati s obzirom na situaciju, vi jeste, drago mi je da ste tu. Ajmo sad onda razjasniti što se dogodilo na klubu zastupnika, kakav je to lom bio? Pa evo, hvala što ste me pozvali. Ako se 10 njih nije, znači prilično sam hrabra da se usudim večeras govoriti. Pa jesam, hrabra sam suočiti se sa svakojakim problemima, pa i s ovim našima unutar stranke. Dakle, mi smo bili pozvani na klub na Ibler u 18 sati i ja sam došla jedno 15 minuta prije i onda sam vidjela kad sam, vozila sam do tada, putovala sam prema Zagrebu jer ja živim u Zadru, vidjela sam da sam smijenjena, odnosno da se predlaže moja smjena u odboru za zdravstvo. Gdje ste to bili? To sam poslala mi je kćer link na kojem je, na Jutarnjem listu je to, ta objava bila. I ja sam to pročitala. Prije toga sam pozorno pratila kad je naš novi predsjednik izabran. Pozorno sam pratila, dakle, sve njegove intervjue, sve što je govorio i bila sam prilično zadovoljna sa onim što je on rekao. Nadala sam se da će se držati toga što je izgovorio. Pa kad, ako je... Što je rekao to? Ček, što pa, se to očekuje? Dakle, jedna od stvari je bila trebamo očekivati dijalog, dvosmjernu komunikaciju, koja je, čitam točno njegove riječi, koja je zamrla u SDP-u, nikakvih sjeća glava, ne padaju mi na pamet. Zatim, sa 34 kolege i kolegica izabranih sa liste SDP-a, svi će oni biti moji suradnici. Zajedno ćemo raditi u Saboru, određenih promjena će biti, ali to ćemo dogovoriti na prvoj sjednici kluba zastupnika. I onda se dogodila ta sjednica i što je onda bilo? Dakle, dogodila se sjednica pred samu sjednicu, rekao još da nećemo u novinama čitati o svojim smjenama, nego da ćemo o tome biti prije informirani. I onda se dogodilo to da je krenula sjednica i predsjednik je, koji ima moju potpunu podršku i puni legitimitet, ne samo moju podršku, nego i svih, vjerujem, članova i članica definitivno, jer smo ga izabrali, ali i članova kluba zastupnika SDP-a. I izgovorio je sve, tražili smo, molili smo da se pojedinačno glasa o svakom prijedlogu, jer je to negdje i logično, s obzirom da se s nečim slažemo, sa nečim se baš i ne slažemo. Ja osobno, dakle, nemam nikakav problem za to što se mene miče iz odbora i za zdravstvo. Zaustavila sam kolegicu Ahmetović i pitala sam ju, Mirela, želiš li ti biti predsjednica odbora za zdravstvo? Ona je rekla, kao, to je sad prekasno za razgovarati, ali ja sam tu informaciju dobila u tom momentu. Naravno, ako to kolegica želi, ako želi predsjednik stranke da to bude ona,
Naravno da će to biti kolegica. Zašto onda niste pristali odnosno na to? Zašto ste glasovali protiv toga? Nije se moglo. U tom trenutku, dakle, išlo je... Dakle, dolazi novi predsjednik stranke koji ima izborni legitimitet. Glasovalo se po principu jedan član, jedan glas, ili tako? Dolazi i naravno da želi svoje ljude, jer to mu je jedina poluga da provodi neke politike. To je sasvim u redu. To je legitimno i to nije nikakav problem. Ali rekli smo da ćemo razgovarati o tome, da će... Dakle, ja sam htjela i nekakvo objašnjenje. Zašto ja nisam dobro obavljala taj posao do sada? A dakle, što se dogodilo sa Davorom Bernardićem? Je li on tamo nastupio na tom odboru? Ili kako je njegova uloga? Pa znači, diglo se par kolega i kolegica. Prvo predsjednik je svoje rekao, potpredsjednica Glasovac, Bernardić i čini mi se Franko Vidović, ali je brzo se željelo donijeti. To je sve trajalo možda 2-3 minut, kratko, užasno kratko je to trajalo i brzo se je željela donijeti odluka. I onda smo molili da se pojedinačno glasa, mi na to imamo pravo, ali očito se nismo snašli. Nas je puno novih zastupnika koji se još dobro ne služimo ni poslovnikom kluba. Dakle, trebalo je skupiti samo 13 potpisa i onda bi to išlo pojedinačno na zastupnika. Mi ne uzimamo nikakav legitimitet. Peđa treba biti predsjednik našeg kluba, on je naš predsjednik i definitivno nas on treba voditi. Isto tako, Sabina Glasovac, s obzirom da se Rajko Ostojić dao ostavku na svoju poziciju, Peđa želi da to bude Sabina, to apsolutno nije nikakav problem. Ali o ovome se trebalo razgovarati, trebalo sam... Mislim da je svakako trebalo... Dakle, ako sam shvatio, vi se samo žalite na način komunikacije. Kolegice Maretić-Žonja, dakle, kad će se ovo rasplesti? Je li subota u stvari dande? U subotu je sjednica glavnog odbora gdje će se vidjeti da li Peđa Grbin ima potporu i tog stranačkog tijela ili će se dogoditi zapravo nešto slično što se dogodilo u klubu, ali ja bih rekla da se meni čini zapravo ko prati SDP i ko piše o SDP-u, ja to radim već godinama, kao da smo u onom filmu Beskrajan dan. Dakle, to je već sve viđeno. Ovaj obrazac ponašanja smo mi gledali zapravo cijele 4 godine dok je Davor Bernardić bio predsjednik stranke i kao što je on imao oporbu tada u klubu, tako i sada novo vodstvo koje je tada bilo u klubu ima oporbu u novom klubu koji je skrojio Davor Bernardić. Mislim da je i jedna i druga struja da nisu shvatile ključnu poruku, a to je da su im ovi izbori bili možda i zadnja šansa s obzirom na situaciju u kojoj se nalaze. Oni su krenuli odmah dosta žestoko jedni prema drugima. Razgovarala sam danas sa dosta ljudi iz kluba zastupnika. Svi više manje se žale upravo na ovo što je saborska zastupnica SDP-a i rekla, dakle, da nije bilo te nikakve komunikacije, a da se obećavalo nešto drugo, da Grbin navodno nije nazvao, dakle, nikoga od tih ljudi koje želi smijeniti. To naravno ima svaki legitimitet da na čelna mjesta u saborskim odborima postavi naravno svoj tim, svoje ljude, svoju ekipu, ali s obzirom na situaciju u kojoj se ta stranka nalazi, možete s druge strane očekivati da ćete dobiti otpor ukoliko tu niste na neki način pripremili teren, a meni se čini da Grbin tu nije baš najbolje pripremio teren, da nije razgovarao. Možda u ostalom je i njega iznenadilo zapravo što se dogodilo u klubu. Možda je mislio da neće biti takva reakcija. Meni je zanimljivo ono pismo koje je poslao još uvijek aktualni potpredsjednik Sabora, gospodin Rajko Ostojić, uoči prve sjednice predsjedništva, gdje on zapravo stavlja na raspolaganje svoj saborski mandat, čime zapravo de facto se i miče sa mjesta pozicije potpredsjednika Sabora. Dakle, Grbinga u tom slučaju ne mora micati. Možda, čini mi se da je to zapravo odigrano taktički, da je Grbin i njegova ekipa da su smatrali zapravo da ako se makao sam Rajko Ostojić, za kojeg su smatrali da će biti najveći problem zapravo u tom klubu, maknuti ga s te pozicije, da neće mu ni ovi ostali zapravo raditi neke veće probleme i mislim da tu je krivo po meni procijenio. Ovaj potez Rajka Ostojića je zanimljiv iz još jednog razloga. On je zapravo u tom pismu naglasio da bi on ostavio, dakle, da će dati mandat na raspolaganje, otići iz Sabora, prepustiti mjesto nekom mlađem kolegi da se priprema za lokalne izbore, ali do lokalnih izbora, što se de facto može smatrati prijetnjom
Peđi Grbinu da ukoliko rezultati na lokalnim izborima budu loši, a s obzirom na stanje u stranci ne znam kako to mogu biti dobri, da će se on zapravo vjerojatno vratiti u Sabor i da će mu nastaviti dalje raditi probleme. Tako da kad se zapravo podvuče crta, ja ne vidim kako će ta stranka se izvući iz ovih problema, krenuti uopće naprijed, s obzirom kako su krenuli 3 dana nakon ovih izbora. Čini mi se da će tu doći do daljnjeg pada rejtinga, iako se očekivalo da će s Peđom Grbinom ipak doći do jednog skoka u rejtingu, ako zbog ničeg drugog, zbog toga što Peđa Grbin ipak uživa puno veću podršku u javnosti, među biračima i među simpatizerima SDP-a nego što je to bilo u slučaju Davora Bernardića. Gospođo Kolarić, ko je ovdje u pravu, ko je u krivu? Što se ovdje događa? Ja bih rekla da je teško tu, mislim, mi sad možemo o pravnim aspektima ko ima šta pravo ili političkim aspektima tko ima što pravo, na što pravo, ali ja bih rekla da je tu zapravo vrlo teško reći da je bilo tko od njih u pravu. Zašto? Jer se radi o krivim ciljevima političkim. Dakle, nakon što netko, jedan tim i jedan čovjek sa tim timom osvoji vodstvo, znači osvoji vlast u toj stranci, pa skromno govoreći, mislim da je zadnja stvar koju građani, glasači i članovi te stranke od te ekipe očekuju je podjela fotelja. Ja ne bih rekla da je to glavni problem s kojim se ta stranka u prvom koraku trebala baviti. I drugo, ovo što ste imali u prilogu, što sam vidjela i kod kolegice Tome večeras u Jutarnjem listu, zapravo u sutrašnjem, pretpostavljam, izdanju, pitanje službenog automobila se iz te stranke plasira u medije kao nekakvo političko pitanje. Pa mislim, ima na desetke pitanja. Hoćemo skandali korupciju sa Janafom. Hoćemo djecu za koju se ne zna tko će im platiti obroke u školama jer roditelje ne mogu to platiti. Hoćemo koronavirus i štetu gospodarstvu. Hoćemo ovo istražno povjerenstvo. Znači, ima na desetke tema koje su trebale biti prvi politički korak novog vodstva. Jedino što nije trebalo je nastavak klanovskih borbi. Upravo to se... To je bio prvi politički korak. Tako da meni je tu teško reći koju pravu, koju krivu, osim da se isto istim vraća. Dakle, isto to, kao što je bilo i u prilogu rečeno, se događalo Davoru Bernardiću sa saborskim klubom. I možda druga stvar, nije to nešto specifičnost za, samo za SDP, niti je to specifičnost za hrvatske stranke. To je česta situacija da imate na neki način sukobljenje više ili manje stranačku elitu u parlamentu i stranačku elitu na pozicijama unutar stranke. To je bila situacija sa laburistima i Korbinom i dapače tamo je došlo do toga da su, jer oni imaju taj mehanizam, da su oni nakon što je Korbin pobjedio, nakon određenog vremena u parlamentu uspjeli izazvati unutar stranačke nove izbore na kojima je Korbin, nije nakon 5 dana kao što prijeti Grbin, ali na kojima je Korbin ponovno pobjedio. Znači ta neka vrsta napetosti između saborskih parlamentarnih klubova i vodstava stranke nije nešto specifično za SDP, niti je to nešto s čime se druge to stranke ne susreću. To je iz stranačkog statuta. Logično je s jedne strane da se nakon parlamentarnih izbora provode izbori u stranci, jer tada treba podnijeti račune jesi li dobio ili si izgubio izbore. Pa onda ako se dogodi da se izgubi izbore, onda novog predsjednika dočeka ekipa koji je sastavio stari predsjednik u parlamentu i nastaje 4 godine on blokiran de facto. Točno, a blokiran je zato jer je stranka paralizirana godinama klanovskim borbama. Zato je blokiran. I blokiran je zato što, mislim, to su stvari koje sam ja govorila o 2013. Kako je vaše iskustvo bilo kod tih klanovskih borbi? Šta se vama dogodilo? Nije to bitno toliko moje osobno iskustvo. Ja sam bila kandidatkinja za predsjednicu Zagrebačkog SDP-a i unutar stranačkim inženjeringom, dijelom, a dijelom jasno članskom odlukom, članstvo je izabralo Gordana Marasa. SDP danas ima problema sa zagrebačkim kandidatom. Vrlo zanimljiva situacija. A izabrali su si kandidata za predsjednika stranke koji bi trebao biti kandidat za Zagreb. Ne? Znači, nije tu moja situacija niti to što je bilo na tim unutar stranačkim izborima presudno. Ali stranka se rastače negdje od 2007. ali naročito od 2010. i 2011. klijentelizmom i oportunizmom. I to su dvije strasti koje upravljaju velikim dijelom članstva. I to se pokazalo na ovim izborima isto. Nažalost, vi ste imali ta dva organizirana klana i nije bilo šanse da jedina osoba koja je među kandidatima imala neku šansu i neki prozor budućnosti za tu stranku. Zašto? Prvo, zato jer je imala određenu energiju, zato jer ima potencijal daljnjeg razvoja, zato jer nije percipirana mladim, a starim političarem kao što je to Grbin. Govorimo kolegici Mireli Ahmetović. Nije imala zaista nikakve šanse osvojiti te izbore. A ona je jedina koja je mogla
pokušati pomiriti te dvije struje. A ovo što se sad događa i ovo što je Renata isticala, to vam je standardno u političkoj komunikaciji potvrda teze da se nikada ne laže toliko kao u predizbornoj kampanji i u lovu. Dakle, Grbin je prednjačio sa dobrom pozitivnom retorikom u toj kampanji. Javnost ne zna i javnosti to vjerojatno ne zanima. SDP-ovci znaju da je Peđa Grbin bio desna ruka bivšeg predsjednika stranke u statutarnoj komisiji. Ja bih se usudila reći glavni egzekutor raspuštanja cijelog niza organizacija i izbacivanja cijelog niza pojedinaca. Jasno da netko, ali isto vredi i za drugu stranu, da se mislim razumijemo, i druga strana je klanovski organizirana, da ne mislite, da mislim da je tamo nešto kvalitetnije. Ali jasno da ekipa, a sada ako govorimo o predsjedništvu, tu se osim par novih lica radi o recikliranom klanu Zorana Milanovića, sada klanu Peđe Grbina, novog šefa SDP-a. Jasno da netko naučen na takvu praksu, ne može, znači ako je netko bio egzekutor, ne može sutra poslati pomiritelj. To je bilo sasvim logično. To samo SDP-ovcima nije bilo jasno. I ono što je ključni njihov problem, i to je problem članova, to nije samo problem oligarhije. Ti ljudi misle da će čineći isto polučiti drugačiji rezultat. Znači, ovo postupanje, kao što je i Petra rekla, je identično ono koje smo gledali protekle 4 godine i proteklih 8 godina. Klanovske borbe, borba za fotelje, borba za osobne pozicije i krajnji oportunizam. I podilaženje, jasno, lideru, to ćemo te gledati u sljedećim mjesecima. I sad se očekuje da će na tome rasti rejting, da će građani pomisliti da je stranka tu zato da rješava njihove probleme. Ja sam pred 2 godine izašla iz politike, izašla iz SDP-a, nakon što sam poražena na zagrebačkim izborima, iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Moj dojam je bio tada i moj zaključak je bio da, nažalost, SDP ne služi ničemu u hrvatskom društvu. Znači, ne služi one svoje osnovne funkcije, a to je da gura društvo u promjenu i da gura društvo napred kao progresivna stranka. Nažalost, sve što sam govorila godinama se sad pokazuje kao točno. Gospođo Holi, ko zauzima taj prostor ljevice koji je nekad bio socijaldemokracija, borba za radnička prava? Sad se priča o zakonu o radu, treba li, kažu, liberalizirati zakon o radu u ovim uvjetima krize koronavirusa. Za koliko? Za 10 dana ističe ovaj moratorij na ovrhe. Dogodit će se očito neka eksplozija ovrha. Kako sad uzima te socijalne teme, socijalna pitanja, dok ovdje očito traju neki drugi sukobi? Pa dobro, ja ne mislim da samo uzimaju socijalne teme i socijalna pitanja, nego mislim da uzimaju teme koje su inače sada već karakteristične za teme progresivnih stranaka, stranaka ljevice. To je definitivno Možemo, mislim, u parlamentu i općenito taj cijeli ljevi blok. Dakle, nije tu samo Možemo, nego su tu i druge stranke koje su nastupile zajedno na tim izborima. I mislim da će se to i dalje događati ukoliko se situacija u SDP-u ne promijeni. Slažem se sa Aleksandrom i ja sam isto smatrala da bi bilo najbolje za SDP da je izabrao Mirelu Ahmetović, zbog toga što bi to bila neka svježina, novina, žena na čelu SDP-a, osoba koja je imala dobar javni nastup, po mojem mišljenju, i nije mi djelovala kao netko ko će poticati dalje te klanovske podjele. Međutim, evo ga, članovi stranke i članice stranke su odlučili tako kako su odlučili. Mislim da nije dobro da likujemo i da se naslađujemo na time. Meni izrazito ružno ovo što se sada događa i HDZ na koji način se naslađuje, što je na neki način i očekivano. I žao mi je što ljudi u SDP-u, nažalost, čini se da apsolutno ništa nisu shvatili iz svega što se događalo proteklih godina i da su nešto naučili na tim greškama. Evo ga, EU parlamentarni izbori su na kraju krajeva pokazali kada su radili koliko toliko zajedno, kada su se smirile te nekakve klanovske strasti, polučio se relativno dobar rezultat. Ista situacija je bila i na predsjedničkim izborima. Na parlamentarnim izborima se dogodilo ono što se ipak koliko toliko zatomilo jedno vrijeme i dogodio se debakl. Kolegica Toma, što se događalo Peđi Grbinu? On je bio disident, bio je suspendiran, je li tako? Da. Doživio je ove stvari, neke... Kako stvari izgledaju malo drugačije kad se gledaju sa strane, baš slušam preko puta, svi su ili u SDP-u ili bili Mogu samo se malo nadovezati. Naime, SDP te klanovske borbe ima već jako, jako dugo. I sve ovo što se sad događa meni uopće nije toliko ni loše. I dobro je za SDP da se dogodilo odmah. Jer tu neće biti mira dok jedan klan ne pobjedi.
A onda kad jedan klan pobjedi, kad se zna ko je stvarno preuzeo stranku, ko je poražen, onda će se tek ići dalje. Ali Grbin nije dobio izbore, šta nije on pobjedio? Pobjedili su. Ali evo još uvijek ne kontrolira klub i sad će se vidjeti da li ima glavni odbor. To se isto dogodilo u HDZ-u. Tek nakon ovih unutarstranačkih izbora, kad je Plenković potpuno pomeo cijelu svoju opoziciju, sad normalno funkcionira. Mislim da sam dužna reći gospođi koja je pročitala moj tekst. Gledajte, novinari su uvijek saznavali što se događa u SDP-u još dok je zasjedala. Ne znam zašto se vi tome čudite, ali svi znaju da je to tako bilo. Dakle, nema tu nikakvih posebnih dojavljivanja. Neću ja dalje, neću dalje jer štitimo izvore. Dobro, gledaj se reagirati. Pa ja se ne bi složila zbog toga što mislim da se ne može uspoređivati HDZ i SDP zbog toga što su biračka tijela jako različita. I ono što prolazi u HDZ-u bez problema kod SDP-a i kod SDP-ovog biračkog tijela ne prolazi. I bojim se da ukoliko se nastave ovakve klanovske borbe, ja uopće ne govorim o tome da se ne treba događati određeni sukobi, ali ti sukobi trebaju biti oko programskih nekakvih ideja i rješenja, a ne oko toga zato što netko ne voli nekog drugog. Čak i možda nije toliko niti ciljano na fotelju, nego jednostavno antagonizmi, mržnja i slično, osobni nekakvi sukobi. To ne može biti pozitivno niti za jednu stranku, a pogotovo ne za progresivnu stranku. Mm-hmm. Slušam vas. Meni nije ništa neobično kad dođe novi šef stranke, novo vodstvo, da hoće postaviti neke svoje ključne ljude. On je tu, koliko, troje, četvero ljudi, mislim, postavio. Davor Bernardić je to napravio isto, samo što nije napravio odmah, nego je čekao, ne znam, 6 mjeseci ili koliko, pa je onda išao smjenjivati potpredsjednicu sabora, pa Miranda Mrsića i tako dalje. Pa da, pa on je to i u kampanji rekao. Je, ali je pitanje načina. Ali vi svi u SDP-u koji ste bili ili ste sad, imate slonovsko pamćenje i svi znate koje godine, kad je ko šta kome rekao. Čini mi se da su svi robovi tih svojih međusobnih odnosa. Absolutno. Pitam se, nikad nisam primijetila da je kritizirao program Peđe Grbina, niti je itko kritizirao Kolara zato što je zadnji dan kampanje iznio svoj program. Da se potrudila to malo čitati. Peđa Grbin nije imao neki naročiti program, imao je nakupinu trebologije, kako se to kaže. Znači, treba, mora i općih mjesta. Konkretniji problem, ja sam gledala te programe jer me zanimalo jasno, jer to je nešto s čim sam se ja bavila prije, jer sam pisala za nekoliko tih kandidata programe. Konkretniji program na određeni način imala je Mirela Ahmetović, koja nije izabrana. Niti je Grbin izabran zbog svojeg programa. I Grbin je izabran jer se u SDP-u klackalica, znači samo se klatno pomaknulo. Ko što je Bernardić bio izabran jer je bio kontra od onoga što je izgubilo izbore, tako je sad izabran ovo. Ja jednostavno smatram i tu se s Mirelom slažem. Dakle, ok, ta stranka se može raslojiti, podijeliti po pola. Nikakve velike štete. S druge strane, bit će velika šteta jer ta stranka ipak predstavlja određeni dio glasačkog tijela. Još uvijek, 17, 18, 20%, to se tu negdje kreće. Znači, informacije koje su do mene došle, ja ne znam jesu li točne, možda se i pretpostavljam da se nešto je među novinarima pričalo, je da na današnje sjednici, to je danas bilo, ili jučer, kad je to bilo? Na jučerašnjoj sjednici predsjedništva koja je prethodila klubu, je vođena ozbiljna, znači prije glasanja na klubu, je vođena vrlo ozbiljna rasprava o raspuštanju kluba. Ja ne znam je li to točno. Točno. A točno, evo da, znači ja sam to čula, ja zbiljam to uzimam sa zadrškom. Dakle, bolna rana SDP-a su klanovski sukobi, ne politički sukobi. Ja ovo što sam spomenula za Korbine i Laboriste, tu sam zaboravila reći. Dakle, oni su se razišli, znači parlamentarni klub i vodstvo stranke. Ali oko politika, jer je Korbin bio krajnje lijevo, ovo su bili nasljednici Blaira i trećeg puta. I tu je bile, su ogromne programske razlike. Dakle, sigurno da ima i tamo netrpeljivosti, ali ne vode ih isključivo i samo ovo što je Mirela opisivala, osobne netrpeljivosti, klanovska poslušnost. I sad da nešto još kažemo, to je počelo davno ranije. Ta kultura organizacija se počela mijenjati nakon smrti Ivice Račana. Ne? A i prije dugogodišnjeg predsjednika stranke. I ako oni ne shvaćaju, taj dio je meni neshvatljiv, oni ne shvaćaju da je to jedan od velikih razloga gubitka podrške građana. Znači da se bave stalno sobom, a ne u smislu da poboljšavaju organizaciju i način funkcioniranja, nego međusobnim obračunima. I to traje godinama.
I ako to ne shvaćaju, ja ne vidim kakva je politička budućnost te organizacije. Gospođo Sabljar-Dračevac, subota je dakle dan D, glavni odbor. Gdje će biti glavni odbor? Vi ste članica toga. U Vestinu, jesam, članica sam glavnog odbora. U Vestinu koliko sati? U 10:30. Koliko je to ljudi? 103 su izabrane. 103? Da. Ko ima većinu tamo? Ma, ja ne znam kako vi to meni stalno postavljate pitanje većine. Mi bismo trebali biti jedna stranka sa zajedničkim interesima i ciljevima. Pa niste, evo, sad se postavljamo na klubu. A to je zapravo, da, je, gledajte, demokracija je to da svatko može iznijeti svoje mišljenje. Ali u onom momentu kad smo donijeli odluku, onda je odluka donesena i nakon toga više ne bismo trebali otvarati taj problem. Dakle, mi smo jedna stranka i mi jedni bez drugih ne možemo ako nas dijelite u 2, 3, 4 ili 5 klanova. I ako se rascijepi klub SDP-a, pa to je šteta. To je ogromna šteta za cijelu zemlju. Ali ćete se o tome razmišlja? Pa, nažalost, ja sam to čula. Čak sam čula i nešto grozno, da će se selektivno primat natrag ljude u klub. Pa to je razlog raspuštanja kluba, nema drugog razloga. Dakle, to je nešto stvarno, oprostite, ali meni je to... Ma dobro, mislim, dakle, nitko od nas od ovoga nema interes. Naš cilj bi trebao biti poboljšavanje kvaliteta života svih nas. I dolazak na vlast. A kako ćemo provoditi svoje politike jedino ako dođemo na vlast? A mi se ponašamo kao da mi ne želimo doći na tu vlast. Dakle, umjesto da pričamo onom što smo mi trebali u klubu zastupnika, daj nam recite, rasprava se vodila koji je stav kluba SDP-a, pa moramo imati stav. Stav nam određuje predsjednik i predsjedništvo. Glavni odbor... Koliko sabor dugo već zasjeda? Ko radi samo u klubu? Kako to izgleda? Dakle, šef kluba je... Arsen Bauk, ili tako? Je, da. Vi ste nova zastupnica, u 2 mandata ste bili šefica županijske organizacije Zadarske županije, SDP-a, sad ste došli do sabora. Kažu kao izbor bivšeg predsjednika, drugi ste bili na listi, ili tako? Svi su bili izbor bivšeg predsjednika. Dobro, postali ste šefica saborske, ali šta sad to znači? Dakle, kako ste radili ovih dana od kad je počeo ovo zasjedanje sabora? Tražimo se, mučimo se, pitamo pomoć gdje stignemo. Izgubljeni su. Pokušavamo napisati amandmane, onda nas se pošalje znači nekakva špranca za amandman. Pa to zvuči dosta kaotično. To je stranka koja je, mislim, ajmo malo brojke, to je stranka koja je 2005. ako gledamo razdoblje 5. do 20. Dakle, to je bio cijeli niz izbornih ciklusa. Uspjela je izgubiti 4 parlamentarna izbora, dobiti jedne, one 2011. Izgubiti jedne predsjedničke, dobiti dvoje, znači prve Josipovićeve i druge Milanoviće. Izgubiti jasno svo troje lokalne izbore jer nema lokalnu snagu. Mislim, to su stvari kojima bi se to predsjedništvo trebalo baviti. Meni se barem čini kao političkom analitičaru. Ako već govorimo o unutarnjoj organizaciji, to je stranka koja danas u 10 županijskih organizacija, to jest u 10 županija, nije najjača stranka ni u jednom gradu u svakoj od tih županija. Znači što to znači? To znači da lokalni izbori će biti katastrofa. To je stranka koja među 20 najvećih gradova je najjača samo u 4 ili 5, ne znam točno, na pamet gradova. I to nisu teme koje zanimaju novo vodstvo te stranke. Ili barem nisu teme koje su im na tapetu. Pa meni se, na prvi na listi, jel? Što se tiče glavnog odbora, barem informacije koje sam ja dobila, evo ja ću reći kako stoji odnos snaga, jer, ko što je rekla Ivanka, jednom SDP-ovac, jel? Uvijek SDP-ovac, makar ja nisam. Ali dobro, to je jedan krug ljudi, normalno da imamo te informacije. Prevlast ima vrlo vjerojatno Grbinov klan i Grbinova ekipa. Govore od 55 do 60, 65 glasova. Puno će vam zavisiti o tome i kako će se glasati, hoće li biti javno glasanje, tajno glasanje. S druge strane, ova ekipa koja je poražena... Darija Lugarić bi trebala postati nova šefica glavnog odbora. Da, prema informacijama koje dolaze. Ova ekipa koja je poražena, s druge strane, je dosta dezorganizirana, a u klubu jesu izgubljeni jer se radi o novim ljudima koji su tek sad prvi put na mandatu, pa nije im puno za zamjeriti, trebalo je neku pripremu sa njima odraditi. Ne? Inače, na tom glavnom odboru vlada tradicionalno, iz onog vječnog dana Petrinog, ja bih rekla, pa jedna sklonost netalasanju, tako da obično prijedlozi predsjednika stranke i onoga koji vodi stranku prolaze čak i na tajnom glasanju, ako se sjetimo. Što vi očekujete, kolegice Mareti Đonja? Pa ja isto mislim da će Peđa Grbin imati većinu u glavnom odboru. Ako je nema u ovom trenutku, vjerovatno će do sjednice glavnog odbora doći onda do te većine. Onda će reći stvar, onda će obet samo bura u čaši vode. Da, ali je pitanje za što će imati većinu.
Gledajte, ako u subotu budu na dnevnom redu samo dakle kadrovske promjene, odnosno izbor nove predsjednice glavnog odbora, potpredsjednika, glavnog tajnika, poslovnog direktora, on će zato dobiti većinu u glavnom odboru. To uopće nije upitno jer nema nikakvog razloga da, na primjer, članovi glavnog odbora ne glasaju za njihovu kolegicu Mariju Lugarić. Međutim, ako bude na dnevnom redu nekakva odluka o možda izbacivanju, nešto tako nekakva drastična, ako se dakle odluči na neku tako na neki tako drastičan potez, onda je upitno da li će dobiti većinu glavnog odbora za takve poteze. Ja ne znam koga bi oni mogli izbaciti, ali evo, prvi koji bi mogao biti na tapeti bi mogao biti gospodin Željko Sabo, koji je ušao u predsjedništvo. Dakle, u izbornoj noći je već rečeno da on jako šteti stranci jer je bio u zatvoru zbog političke korupcije i da se to pitanje na neki način mora riješiti. Na sjednici predsjedništva dali su mu dakle jedno određeno vrijeme da sam povuče potezi da iziđe iz tog predsjedništva. Vidjet ćemo što će Željko Sabo odlučiti, ali evo, na primjer, on bi mogao biti jedan od prvih kojeg bi novo vodstvo moglo ići odstranjivati, dakle, iz stranke, iz predsjedništva. Kakav ishod očekujete, kolegice Tom? A ja opet kažem ono svoju tezu od početka, tu će biti mira jedino ako jedan klan pobjedi. Iako Peđa Grbin vidi da nema podršku u stranci, da ne može upravljati odborom, to je najbolje da da ostavku i cijeli njegov tim i da ide SDP opet na izbor. Ali meni je nevjerojatno kad gledam sa strane tu retoriku, o čemu SDP-ovci razmišljaju. Gospođo, nemojte se uvrijediti, ali ja vas sad slušam i razumijem da ste sigurno povrijeđeni jer vas hoće smijeniti sa mjesta šefice odbora za zdravstvo. A znate, kad meni neko kaže saborski odbor za zdravstvo, ja vidim tu jedno važno tijelo jer je zdravstvo iznimno važno. A onda poslije toga par minuta kažete da ne znate napisati ni amandman. A trebate voditi takav odbor. I to je tradicija u SDP-u od 2007. Znate, nemojte se ljutiti, ali meni je malo neobično koliko ljudi nemaju samokritičnosti. I razmišljate svi samo o svojim funkcijama. I to je problem. Znate, to je, da meni sad neko kaže budem direktorica televizije, znate, ja se ne bi usudila. Kako reagirate na ovo? Pa dakle, slažem se s vama da je, mislim, mi smo pisali amandmane na nekoj drugoj razini. Ja sam bila županijska vijećnica. Ali jednostavno je sasvim drugačije kad upućuješ nekakav amandman na saborskoj razini. Mislim da bi trebala biti jedna ozbiljnija podrška. Evo, tu je bila negdje moja kritika. Dakle, mislim da sam kompetentna za voditi taj odbor zato što sam po zanimanju to što jesam. Znači, bliske su mi i zdravstvene i socijalne politike kao psihijatru, zbog toga što mi imamo puno kontakta i sa tim socijalnom problematikom. I mislim da sam, naravno, ako neko ima zamjerku, ako nešto nisam dobro radila, pa naravno da me se treba upozoriti i maknuti sa tog mjesta. Ali mislim da sam to sada sve dobro odradila, da sam se stvarno trudila, da sam bila marljiva, kao što mi medicinari jesmo. Gledajte, ne vlazim ja u vaše kompetencije. Ja uopće ne znam kako ćete vi biti saborska zastupnica. Ja samo sam uočila ovo što ste sami rekli. Da imate problem sa pisanjem amandmana. Dakle, nekakve one osnovne alate s kojima se saborski zastupnik služi, vi još niste svladali. A trebate voditi jedan od najvažnijih odbora u Saboru. Složit ćete se. Predsjednici odbora napišu amandmane. Imaju ekipu tajnika. Saborsku službu. Savjetnike koji se bave sa time. Ali neke stvari se moraju znati. Neka tehnologijom se valjda mora vladati. Ali to je pitanje nefunkcioniranja kluba i stranke u tome, a ne pojedinačnog zastupnika. Pa to su tehnički detalji koji se bez problema savladaju vrlo, vrlo brzo. Kako te zvalo u vaše vrijeme? U naše vrijeme, evo ga, mi smo imali sreću tako da su nama kolege koji su bili iskusni pomagali. Recimo, meni je Željka Antunović kao mladoj zastupnici, tada svježoj zastupnici, došla i rekla mi je: Mirela, nemoj da te muči trema, odmah
prvo rasprava, odmah rasprava, dali su nam šprance za amandmane i bilo je nekakve kolegijalnosti, govorili su nam na koji način. Imali ste mentora na neki način? Imali smo mentore u tim starim zastupnicima dok se nismo osovili na noge. Ja mislim da je to potpuno normalno. Pa ne znate ni gdje se kantina nalazi na kraju krajeva. Sve vam moraju reći vaši stari kolege. To je važno kolege. Da gdje je kantina jer je pa naravno, pa tamo se najviše politike dogovara u kantini, u kafiću. Ajmo pogledati dakle što nas sve kažu naši gledatelji. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kakva je unutarstranačka demokracija na hrvatskoj političkoj sceni. Kaže Ivica Hajdić, unutarstranačka demokracija je identična onoj u društvu, statutarno i zakonski sve je regulirano, a stvarnost je dijametralno suprotna. Jednostavno nam je u genetskom kodu usađena navika da se s nama upravlja. Demokraciju često pogrešno shvaćamo i zloupotrebljavamo, tako da i dalje u Hrvatskoj najbolje prolazi kult ličnosti. Jakša Tomić, svaka stranka ima dva lica, jednu za javnost, drugu unutar stranke. Onaj član koji iskače svojim stajalištem suprotstavljajući se velikom vođi, taj nema šanse da dulje opstane. Zato većina uredno šuti, usput brižno čuvajući svoje dobro plaćene fotelje. Suad Salkić kaže, nepisano je pravilo da svaki predsjednik bira svoj tim kao menadžer u ekonomiji. Gubitnici imaju pravo da se ljute, ali nemaju pravo koristiti se svojim saborskim mandatima protiv legalno izabranog vodstva stranke. Mislim da će gospodin Grbin naći načina da socijaldemokraciji i SDP-u vrati važnost i snagu. Jure Pletiko se kaže, razlog pobune je prozaičan. 3 soma kuna mjesečno. Koliko je razlika između plaće običnog zastupnika i ono koji predsjeda odborom? Ili ovo je istina? 3000 kuna je bonus. Pa nisam sigurna, ali moguće. Moguće, dobro. Da. Dragan Zlomislić kaže, u Hrvatskoj ne postoji unutarstranačka demokracija, jer kogod pokaže svoje mišljenje, a da se ne slaže sa šefom stranke, odmah biva zapostavljen i uskoro maknuti stranke. Božidar Rožman, da je bivši predsjednik SDP-a postupio kao jučer Peđa Grbin, pa prvi dan nakon izbora predstavio svoju ekipu, SDP bi vjerujem dobio izbore. Novi predsjednik više nema prava trošiti vrijeme na borbu protiv jalovih boraca za osobne pozicije. Čini se da je to bio potez odlučnog vođe. Željko Tvrdić kaže, SDP se treba ugledati na HDZ, gdje vlada prava unutarstranačka demokracija, nepriznatih frakcija, koliko hoćeš, a sve funkcionira pod dirigentskom palicom predsjednika i njemu pouzdanih suradnika. Vi ste svojedobno zagovarali frakcije u stranci? Pa to baš nije dobro završeno. Svašta sam ja zagovarala, ali ovaj dio toga se čak i ostvario. Recimo, ja sam predlagala među prvima ovo proširenje, jedan član, jedan glas, ali su pabirčili ono što im se sviđalo, a ono što su stvarni, što bi osigurala stvarno unutarstranačku demokraciju, nisu proveli. Ja bih se složila jasno sa građanima i sa gledateljima. Unutarstranačka demokracija, ali tu moramo govoriti šire, u obje velike stranke je duboko i vrlo deficitarna. Znači, unutarstranačka demokracija je općenito jedna vrlo nježna biljka, a ovdje joj baš ne ide. Ne zaljevaju je puno ni u HDZ-u, niti u SDP-u. Ali ono što građani, ja mislim, možda u cijelosti čemu ne razmišljaju, to je kakva je posljedica toga po građane. A posljedica toga je da kad nemate unutarstranačku demokraciju koja zaista može na kraju kroz proces izroditi najsposobnije pojedince za izvršne i zakonodavne funkcije, bolje rečeno za vladu, ministarstva, županije i sabor, onda na vrh dolaze mediokriteti koji su poslušni šefovima. A na kraju račun za to plaćaju građani. Jer ti koji su poslušni šefovima, koji će doći visoko na listu, su u saboru. Govorim za obje stranke. U saboru zastupnici postaju ministri. Znači, taj kadrovski deficit hrvatske politike je rezultat slabe, invalidne, unutarstranačke demokracije u hrvatskim velikim strankama. Točno da lojalni u stvari napreduju, oni koji napravaju neku veliku grešku, a ne pretjerano sposobni. Slažem s njom. Mislim, to je ovaj problem cijelog hrvatskog društva. Društva, da. Cijelog društva. To nije problem te stranke samo, tako nego je. Nas svih kao građana. Tako je. To ovaj, ako stranke uspiju promijeniti u sebi, onda smo možda na ovaj, početku jednog dugog procesa ozdravljenja. Kolegice Mariti Žonja, pokojnom predsjedniku Tuđmanu su pripisali onu rečenicu da Hrvatskoj trebaju dvije noge, lijeva i desna, da stabilno stoji. Tu se mislilo na jako demokršćansku i jako socijaldemokratsku stranku. Hoće li tako biti u budućnosti ili se ovaj bipolarni sustav urušao? Da, pa ja sam već rekla na početku da ne vidim kako će se ovaj, oni izvući iz ovih klanovskih podjela i kako će im krenuti nabolje. Ali bi bilo dobro da to evo, me demantiraju i da se uspiju zapravo konsolidirati, da ta stranka krene naprijed, jer doista Hrvatska treba dakle, i jaku jaki SDP i jaku drugu stranu na drugoj strani, jer bez SDP-a društvo bi doista bilo drugačije. Ta stranka je napravila i puno dobrih i korisnih stvari na političkoj sceni.
pogotovo 2000. godine, kada je dakle dala jedan potpuno novi demokratski smjer ovome društvu. Bila je samo dva puta do sada na vlasti, dakle 8 godina, ali definitivno bi bilo dobro kada bi se oni dakle uspjeli na neki način zbrojiti i ponovno vratiti zapravo, doći u poziciju da opet jednog dana obnašaju vlast. Ovdje moramo stati jer nam je vrijeme isteklo. Hvala vam svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će 3. dnevnik. Laku vam noć.